More. Slomljen i ponižen, poput posrnule zvijeri na koljenima, odbijam priznati poraz. Odbijam ti reći tu kobnu riječ zbogom. More među nama huči nepregledno, nemirom i gnjevom svjetove slama, bez cilja i bez razuma. Jesu li moji snovi, tako pusti i beznadni, tim valima pjenušavim nasukani na oštrim žalima života? Dugo mi već sol mjesto melema rane cijeli, ožiljci ti kao spomeni zaboravljenog boja na srcu iznevjerenom i usnama hladnim miruju. I dok venem, u jezivoj samoći, prepušten tek zubu vremena što od kostiju prah čini, brojim otkucaje sata na zidu, čekajući onaj posljednji. Nada i vjera su tek agonije druzi. Ruke ove umorne, kad bi krila bijela galeba slobodnog postala, da li bi me spasiti mogla ovih trunućih obala zbilje?